Druga stvar, kad smo napisali svoj neki plan, cilj, tako dalje, molim vas, ovo je izuzetno bitno. Ne dopuštajte drugim ljudima da vam uzimaju vaše vrijeme. Ovo je strašno bitno. Ne dopuštajte drugima da uzimaju vaše vrijeme. Jer nas je nekada naša ta velika dobrota, taj naš merhamet, ta naša finoća, navela na to, znate, drugima završi, drugima odgovori na pitanja, drugima uradi eseje, seminarski, dođe čovjek, padne na ispitu. To nije ispravan rezultat. To ne ide tako. Dakle, pazite, čovjek treba da pomogne drugima, ali ne možeš ti, pomažući drugima, da zanemariš sebe, jer onda ti postaješ kao ona svijeća koja samo što se nije ugasila. Drugima nešto osvjetljavaš, ali ti nemaš sam svjetlo. I zato vodite računa kako poklanjate svoje vrijeme drugima. Čak imate ljudi koji su ono, cijene svoje vrijeme. Možda vi ste recimo fini, i vjerujem da ste fini. Cijenite svoje vrijeme, ali dođe neko besposličan. I hajmo na kahu. Hajmo, kaže, da malo, da nešto sjedimo, da se družimo. Ja sam upoznao puno ljudi koji bi samo kahve pili sa mnom. Ja nema problem ni sa kim da popričam i to nije nikak oholost. Ali imam svoje obaveze za danas koje moram da završim. Ti možda nisi svoj napravio dnevni plan, pa se te piju kahve. Ali ja nema vremena za to dok ovo ne završim. Ali oni stida nekog prema njem, da ga ne odbije, on kaže hajmo. I onda on gubi vrijeme zbog svoje dobroti, a njemu je vrijeme dragocijeno. Jeste se prepoznali možda nekad ovdje? Vodite račun o ovome. Dakle, nije znak ni oholosti, ni manjkavost kad kaže izvini prijatelju, izvini kolegice, sad nema vremena. Pomoću ti, ali kad ja završim svoje obaveze. Jer nemoj da budete poput svijeće koja drugim osvjetljava sama sa gorijevom. Nećemo one, znate, koji su doživjeli fenomen takozvani burn out. Da su izgorjeli, znate, i da od njih više koristi nema. Nego da se sačuvate. Sačuvajte sebe u svojoj postojanosti, u svojim obavezama. I zato ima, prenosi se da su pitali Abdullah ibn Mubareka, jednog velikana, kaže, zašto, kaže, nećeš ti s nama da sjediš, da s nama sjeliš? Ljudima je to, hajmo da sjelimo malo, znate. Jer, kažu i velikani, kada bismo nešto mogli da kupimo od besposličara, jedino što kod njih vrijedi je vrijeme. Od čovjeka koji ništa ne radi, koji ne zna neko znanje, koji te ničem ne može naučiti u razgovoru sa njim, od kojeg te samo glava može zaboljeti. Jedino što od njega možete kupiti je šta? Njegovo vrijeme. Ali ne možete, imaš samo 24 sata. Ne možeš imati više od 24 sata. Svi znate ono, kad je jedan došao govori, kad je počeo sam da radim u firmi, dobro, kaže, pa kako ti ide? Pa kaže, ide dobro, kaže, zadovoljan sam se. Radim, kaže, 25 sati dnevno. Kaže, čuj, kaže, kako 25 sati dnevno, kaže, kad ima dan 24 sata. Pa kaže, jes, kaže, ali ja dođem sat ranije. Od besposličara bi čovjek mogao samo vrijeme da kupi njihovo. I pitao ga Abdullah ibn Mubareka, hajde s nama da sjediš, hajmo malo sjelit. Kaže, neka, što kaže, ja sama da se družim u Dangubi, kad se ja družim sa drugovima Allahovog poslanika. Kaže, pa šta ti je to? Pa kaže, to su knjige, jer poslanici su ostavili znanje kao svoje nasljedstvo. Ja ću biti sa vama kad treba nešto, ali da Dangubimo, ne hvala. Zato kad su jednome velikanu rekli, hajmo, kaže, da malo da se družimo onako. I zato procijente ko vas zove na kahve, s kojim nije to idete na kahve. Družite se, razgovarajte, popijte kahvu, ali Danguba, to ne može sebi da čovjek dopusti. I nije oholost kad odbiješ takvu kahvu. To je znak vjere kada odbiješ takav poziv. Ako je poziv u Dangubu i besmislicu. I ako je ustaljen svakodnevno. I ovaj velikan pitao ga, kaže, hajde s nama da malo provodimo vrijeme, da ubijamo vrijeme, znate. A govorite, ubijati vrijeme, to je potpuno, nije u skladu sa našom vjerom, da znate. Vjernik ne ubija vrijeme. To nije lijep izraz. Prije svega zato što ima jedan hadis kojem se kaže, Allah je rekao, ja sam vrijeme. U smislu da Allah upravlja vremenom, okolnostima, vremenskim prilikama. I zato nemojte vrijeme da psujete. Vjernik ne ubija vrijeme. Jer kad kažeš da ubijaš vrijeme, to je znak da ti svoje vrijeme ne poštuješ, da ga ne cijeniš. A vjernik nema sakralan odnos prema vremenu. On cijeni svoje vrijeme. Čak ima svijet odnos prema vremenu. Zar se može ubijati nešto što je tebi svijeto, što ti je vrijedno, što ti je važno? Kaže on njemu, sjedit ću, kaže, sa vama, a kada vi zaustavite sunce. Kaže, ne možemo mi to. E pa kaže, kad to uspijete, da zaustavite sunce, da zaustavite vrijeme, tada ću ja sa vama da sjednem. Znate ko je bio taj čovjek? Ibn Akil. Ibn Akil, čovjek koji je napisao El Funun, najveću knjigu u povijesti. 800 tomova knjiga ta ima. E kad tako razmišljaš, nešto ćeš za sebe da ostaviš. A kad ti je razmišljanje, hajmo s kahve na kahvu, bez cilja, dakle, nije sporna kahva koja je konstruktivna. Ali, nažalost, mnogo je naših kahva destruktivna. E to onaj ko hoće da pravilno koristi vrijeme, razumije.